Pozdrav svima i dobrodošli natrag na kanal. Hvala vam što pratite serijal Nature Style u Pet centru. U današnjem videu kratko ćemo se prisjetiti što smo radili prošli puta, a zatim vam pokazujem sve promjene koje su se dogodile u međuvremenu. Od cikliranja, izmjena vode, pa sve do mog najdržeg dijela sadnje biljaka. Kao što znate, u akvariju je aquasoil podloga. Zbog intenzivnog otpuštanja hranjivih tvari i moguće pojave amonijaka u startu, odlučio sam se za improviziranu verziju Dark Start metode. To znači da je akvarij bio bez svjetla, bez biljaka i bez životinja, dok se sustav stabilizirao i pravilno ciklirao. Na drvu se može pojaviti veća količina plijesni, što je uobičajen i prirodan proces, te ne predstavlja razlog za zabrinutost. Dovoljno je površinu očistiti četkicom kako bi se uklonile naslage. A sad prelazimo na moj najdraži dio, sadnju biljaka. Imam sreću što u Pet centru imamo Tropica Plants. Od Epiphytes odlučio sam se za Anubias Coin Leaf i Microsorum Trident. U zadnji plan posadio sam Cryptocorin Tiger Red, Nymphea Lotus, te u srednji plan Eriocoulum Vietnam. Sada prelazimo na in vitro biljke. Prednost in vitro biljaka je što su sterilne, bez pužava i nametnika. Također, u jednom pakiranju se dobije velika količina biljke. Ujedno in vitro biljke su dostupne kod nas u Pet centru. Prije sadnje potrebno je biljku izvaditi iz posudice, isprati korijen od gela ili tekućine, razdvojiti u manje komadiće i zatim krenuti sa sadnjom. Sadite tako da pincetom biljku gurnete dovoljno duboko u podlogu kako bi ostala stabilna. Za prednji plan odabrao sam Monte Carlo, jednostavnu biljku koja stvara gust zeleni tepih. Iza nje sam posadio Hydrophila araugianu. Odlučio sam se za Eleocharis acetularis koji stvara travnat zelen tepih. Može se šišat i oblikovati prema želji. Dodajem i Blixu japoniku, prekrasnu biljku srednjeg plana. Za zadnji plan biram crvene ali jednostavne biljke, Rotala Bloody Red and Rotala Hatra. Preporuka je da se odmah na početku posadi što više biljaka kako bi potaknuli potrošnju hranjivih tvari i spriječili pojavu algi. Međutim, u ovom slučaju odlučio sam se za Dark Start bez svjetla i biljaka. Radi se o izložbenom akvariju i nisam imao mogućnost svakodnevno mijenjati vodu, pa je ovo bilo praktičnije i sigurnije rješenje. Na drvo običnim koncem pričvršćujem Whipping Moss. Mahovinu stavite u tankom sloju, ravnomjerno rasporedite i zavežite koncem. Možete koristiti i tekuće ljepilo koje je također dostupno našoj ponudi. Kao plutajuću biljku dodao sam Red Roots Floater, male crvene plutajuće lopoče. Osim što izgledaju atraktivno, troše puno hranjivih tvari iz vode što pomaže u prevenciji algi. Sada vam pokazujemo kako montirati CO2 sustav. Vrlo jednostavno i brzo. Sva oprema dostupna je kod nas u Pet centru. Koristim bocu od 2 kg kako bih uštedio prostor u ormariću. Na bocu montiram Aqua Art manometar s ručnim zatezanjem. Nije potreban ključ niti dodatno zatezanje. Važno je samo da bude dovoljno čvrsto i uspravno pozicioniran. Na ventil ide Aqua Art Bubble Counter. Zatim CO2 cijev, nakon toga elektromagnetski ventil koji putem tajmera uključuje i isključuje CO2 sustav.
Ponovno cijev, nepovratni ventil te cijev prema akvariju i na kraju Aquarion diffuser. Vrlo je jednostavan sustav, a vaše biljke će vam biti zahvalne. CO2 je tajna snažnog i zdravog rasta biljaka, vjerujte mi. Za kontrolu CO2 koristim reagens i stakleni drop checker. Postavite ga nasuprot izvoru CO2 kako biste dobili realan rezultat koncentracije. CO2 se uključuje 2 sata prije paljenja svjetla te gasi prilikom gašenja svjetla. U nastavku možete vidjeti kako je stanje otprilike tjedan dana nakon sadnje biljaka. Ovakva pojava potpuno je normalna i očekivana u novom, još biološki nestabilnom akvariju. Sustav se tek uspostavlja, bakterijska ravnoteža još nije formirana i zato se mogu pojaviti pljesan i alge. U ovoj fazi najvažnije je strpljenje, uz pravilno održavanje, redovite i temeljito čišćenje, redovite izmjene vode te testiranje parametara. Višak algi uklonite četkicom s dekoracije drva, dno pažljivo usisajte, a biljke koje loše izgledaju ili su obrasle algama ošišajte kako bi se potaknuo rast novih zdravih izdanaka. Kao dodatnu pomoć možete koristiti algicid poput Easy Life Carbo, ali umjereno i u skladu s uputama. Uz pravilnu njegu i malo vremena akvarij će se stabilizirati, a neželjene pojave postupno će se smanjiti. Nakon 3 do 4 tjedna možete potražiti pomoć od Amano kozica ili od cinklusa. U periodu od prva 2 do 3 tjedna mijenjao sam oko 80% vode 2 puta tjedno. Dalje sam nastavio po šemi. Cijeli proces cikliranja trajao je ukupno 5 tjedana sve do dolaska novih stanovnika. Idealan raspored promjena vode izgleda ovako. Prvi tjedan svaki dan 50% vode, drugi tjedan svaki drugi dan 50% vode, treći tjedan svaki treći i tako postupno do 5. 6. tjedna kada dolazimo na ritam od 1 tjednu. U početku sam dodavao samo preparate za cikliranje, bakterije i malu količinu hrane kako bih potaknuo razvoj bakterijske kolonije. Od stanovnika sam dodao jedan par Blue Ramirez Electric te 10 komada Rhinocolaria. Nakon sadnje, u sljedećim tjednima važno je pratiti nitrate i fosfate. Na temelju tih parametara znamo kada i koliko dodavati gnojevo. Postoji mnogo teorija oko gnojenja. Osobno nisam dodavao ništa dok nitrati i fosfati nisu pali na niže vrijednosti. To je bio signal da mogu početi dodavati makro i mikro gnojevo, također dostupno kod nas. Gnojem s pola preporučene doze jer je akvarij nov, akvasoil je bogat hranjivim tvarima, a biljke još nisu dovoljno razvijene da troše velike količine. Naravno, i dalje mijenjam 50% vode jednom tjedno.
To je to za ovu epizodu. Hvala vam na gledanju. Ako vam se video svidio, stisnite like. Slobodno napišite u komentarima ako vas nešto zanima ili ako vam se sviđa ovaj postav. Uskoro slijedi nastavak serijala. Vidimo se.